ptica što je pila vode iz traga u snijegu čovjeka nepoznatog. Ta ista, sjećaš se, posmatrala je i tebe i mene i onaj nemir što valjda nas okružuje. Ne viđam je. Kažem ti, ne vidim je od kako počeše željezom vrelim da djecu sakate. Bošnjake na hiljade da ubijaju hem sakate. Otad nema je, ani tragova od nepoznatog.